Lijep pozdrav, pratite Otvoreni studio. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Osijek 1862. osvojilo je Grand Prix u Bugarskoj, te prvo mjesto u kategoriji koreografiranog folklora. Njihovo pjevačko i plesačko umijeće publika je nagradila pljeskom, a ocjenjivačka komisija bodovima. Puni dojmova vratili su se kući, a kako je bilo, iz prve ruke će nam ispričati naši gosti. S nama je Damir Doležal, umjetnički voditelj. Lijep pozdrav. I vama, lijepi pozdrav. I članica KUD-a Mija Katić. Pozdrav. Dobro nam došli. Hvala. Da čujemo kako je bilo. Pa bilo je jako zanimljivo, bilo je lijepo. Iako je to dobrih 13 sati putovanja autobusom od Osijeka, jer se radi zapravo već gotovo na, išli smo gotovo do grčke granice, znači još nekih 180 km od Sofije. Bilo je zanimljivo vidjet, doživjet, a u konačnici vratit se sa ovako lijepim priznanjem. Da, tu je i priznanje, ali i ovaj predivni zlatni pehar. Znači, novi međunarodni uspjeh, radi se o folklornom festivalu Malaševo Sings and Dances, jel' tako? Sam dobro rekla. Tako je, to je međunarodni folklorni festival i to je doista jedan veliki festival. On je trajao 3 dana i ta komisija svaka čast, a radi se zapravo o vrhunskim stručnjacima iz Bugarske području folklora i glazbe. Oni su svaki dan od 10 navečer do 6 sati pratili grupe i to razne kategorije. Bilo je i dječjih skupina i izvornih skupina i međunarodnih, dakle cijeli niz kategorija koje se ocjenjivao. Što ste vi izveli, što ste vi pripremili na festivalu? Pa mi smo išli sa dvije koreografije, ali u natjecateljskom dijelu je išla doženjača, znači iz naše Baranje, običaj završetka žetve, kada su ljudi nakon ogromnog istrpljućeg rada sretni što je sve skupa završilo, ali zapravo složeno u jednu priču koju su ljudi u publici prepoznali i točno ste vidjeli po reakcijama i po objašnjavanju da nešto slično zapravo postoji i kod njih. I naravno podravski svati koji su univerzalna priča koja apsolutno bez obzira na jezike, bez obzira gdje ju izvodite, svima jasno o čemu se radi. Mija, da čujemo kakvi su dojmovi, kako je bilo. Pa nama je bilo ovo jedno jako, jako lijepo iskustvo, bez obzira na sve pripreme prije i napor koji smo zapravo ulagali da bi došli na taj festival i nastupi tamo su također bili naporni, bilo je i 2 nastupa dnevno, ali uspjeli smo sve ono, oblačenja, šminkanja, pranja, frizura, opet kad je društvo dobro i kad se zabavljamo, zezamo, uvijek je ispadne na kraju super, kao što smo i pokazali. A koliko dugo ste se zapravo pripremali za ovaj festival? Pa zapravo, mislim, mi se pripremamo zapravo cijelo vrijeme, ono, uvijek znamo da nas na kraju nešto čeka, ono, znamo da dolazimo na probe, redoviti smo, pripremamo se i uvijek je na kraju tu neka, ajmo reći, nagrada za naše dolaske i sve, tako da, ono, pripremali smo se sve, naravno, u zadnjih, ono, 2 tjedna smo pojačali te pripreme, svakodnevne i vokalne i plesne probe, kako bi na kraju to bilo odlično. Da, bilo je odlično. Evo, ne samo što vas je, kao što sam rekla, u najavi publika nagrađivala pljeskom, nego je i žiri prepoznao vašu vrijednost, vašu kvalitetu, nagradio vaš rad i trud. Razmazili ste nas, uvijek se vraćate s nagradama. Pa, izgleda samo dobre koreografije odabrati. Šalim se. Pa, gledajte, bilo je jako zanimljivo to vidjeti. Nažalost, festival se odvijao na jednom mjestu u kojem nismo bili stalno. Mi smo bili u gradu i iz grada su nas vozili, to je jedno manje mjesto, tako da zapravo puno toga i nismo uspjeli vidjeti jer smo vidjeli ono neposredno prije, odnosno poslije nas. Ali u Bugarskoj definitivno postoji velika popularnost folklora. Oni imaju sjajne i profesionalne ansamble koji su 2 večeri za redom nastupali nakon ovog ocjenjivačkog dijela. Radi se o bogatstvu noši, izuzetno su muzikalni, prekrasne ženske vokale imaju, to je vrlo neobična tehnika, malo drugačija nego što je kod nas. Ali rekao bih da naš folklor ni po čemu ne zaostaje, mi smo svoji i mi to s ponosom pokazujemo i to se prepozna. Prepozna se da je to zapravo i autentično i da je to
drugačije nego što je većina onoga što se tamo vidjelo, jer uglavnom su i bile susjedne zemlje koje su sličan folklor imaju kao i Bugari, a mi smo zapravo bili iz jedne druge priče. Možemo reći da ste se zapravo istaknuli. Tako je, baš smo, apsolutno smo bili drugačiji od ostalih. U natjecateljskom dijelu smo izveli tu doženjaču i to je i po nošnjama i po pjesmi i po plesu bila apsolutna razlika od onoga što su zapravo svi ostali predstavljali. Mi smo onako ušli mirno sa radničkim nošnjama, a oni su uvijek u nekom movingu, uvijek jako puno plesa, a mi smo pokazali nešto drugačije što nam je donijelo i pobjedu na kraju. Evo, koliko je vama mladima važno nastupati po ovakvim festivalima, putovati i kako se nosite s tim putovanjima, umorom, a onda treba izaći na pozornicu i zasjeti? Pa mislili smo da će biti problem, zato što je ono bio dugačak put, nismo znali kako ćemo se nositi s umorom, ali na kraju smo mi to sve super, ono, kažem, bilo je jako dobro društvo i energija koja je vladala te povuče u to sve i prepustiš se tome koliko god da ti je teško i probuditi se ujutro, našmingat se, napraviti frizuru, obući se u noćnju, koliko god to zahtjeva puno posla. Opet ono, kad izađeš na pozornicu i kad publika počne pljeskat, to je neki poseban osjećaj i jako nam je bilo lijepo i druženja. Vratimo se umorni poslije koncerta, ali skupimo i to malo snage što imamo pa se družimo i tako smo u hotelu i upoznali pjevački zbor koji je, oni su Bugari i ono, mi smo čuli da oni pjevaju, mi smo im se pridružili, otpjevali smo mi njima jednu pjesmu pa oni nama, pa smo mi njih učili plesati, oni nas. Tako da je to bila zapravo jedna jako, jako lijepa večer. Jako lijepo, eto. Osvojili ste znači prvu nagradu, ali i ukupni dojam ste ostavili, najbolji Grand Prix. Tako je. Ovaj pehar to sve potvrđuje. Dobili ste ga na završnoj ceremoniji. Bilo je i vatrometa, koliko sam mogla vidjeti. Da, oni su vrlo lijepo to organizirali. Moram reći da je medijski bilo sjajno pokriveno. Prvo veče, a to je bilo ono veče kad smo ravno iz autobusa praktično išli nastupat, je pet televizijskih kuća prenosilo taj festival i u završno veče je bilo spektakularno i nakon te dodjele je išao i vatromet. Evo, upravo gledamo i vatromet, kadrove vatrometa i primanje pehara. Da, velika čast. Da, baš je bilo lijepo. Jako lijepo. Zaista su se potrudili organizatori. Jesu. Vrlo su dragi i ljubezni. Vi ste bili jedini predstavnik iz Hrvatske, jel' tako? Da. Ja mislim čak i uopće otkako festival traje, a ovo je sad 18. po redu, mislim da prije nas nije bio nitko iz Hrvatske. Koliko imate u policama tih zlata, priznanja, prvih mjesta, drugih mjesta, već, nagrada? Malo sad već nedostaje mjesta u policama. Šalim se. Naravno da sve uspomene sa raznih nastupa, putovanja i turneja su drage, ali posebno su drage ove kada su nekakve natjecateljske, jer one ipak imaju određenu težinu i svi mi volimo dobiti nekako priznanje i javno to da se objavi. Jel? A vaše društvo, koliko sam upoznata, priprema uvijek nešto za domaćina. Tako ste izveli jednu bugarsku pjesmu na ovom festivalu koja ih je naravno oborila s nogu. Tako je. Gdje god da idemo, uvijek naučimo neku njihovu tradicionalnu pjesmu. Tako smo i ovaj put. Pjesma se zove Slnce se slega. I to smo ono, na kraju nastupa, ono, oni nama plješću i sad misle to je kraj i mi svi stanemo i počnemo to pjevati prvo i njima nije jasno zapravo šta se događa, ali onda im bude, naravno bude simpatično jer ono, nije naša pjesma, nije naš jezik, naravno da to njima zvuči neobično, ali naravno da bude oduševljenje, ali ipak je to onako, to je naša tradicija i ponosni smo na to zapravo što radimo tako nešto. To je jako zanimljivo zapravo, evo, pratite i druge kulture, druge nacije i pripremite nešto za njih. Pa da, mi naravno to nismo izvodili u dijelu programa koji se ocjenjivao jer bi možda se stekao dojam da je to onako nekako. Ali uvijek gdje god idemo naučimo pjesmu domaćina, to nije podilaženje, to je jednostavno jedna lijepa gesta, jedna zahvala i evo želimo pokazati da
da smo htjeli nešto njihovo i naučiti i njima pokloniti za uzvrat, za gostoprimstvo. A postoji i snimka tog vašeg nastupa, te izvedbe, pa ću ja predložiti da to i poslušamo i pogledamo. Jako, jako je to lijepo bilo. Jako lijepo, da, odlično. Da, zapravo pjesma je išla nakon toga. Znači, nakon vatrometa smo još izveli dodatak, finalni dio iz Podravskih svata i krenuli prema izlazu. Onda je speaker zamolio da se još jedan put otpija pjesma, ali evo, to sad nismo vidjeli. Ali bio je definitivno jedan jako, jako lijep osjećaj. Nismo znali šta se čekali smo i onda kad smo čuli zapravo ime našeg kuda, prepalile su nas emocije. Nismo znali jel trebamo izaći na pozornicu, ne trebamo, trebamo plesati, ne trebamo. Ali na kraju stvarno jako lijep osjećaj bio kad smo primili taj pehar u ruke. Mislim da ćete ovaj festival još dugo, dugo pamtiti. Definitivno. I po prijateljstvima, i po druženjima, i po nagradi, naravno. Tako da, jako lijepo iskustvo. Odlično. Što sad radite? Što pripremate? Rekli ste da ste stalno aktivni. Pa stalno smo aktivni. Evo sad već 22. bi trebali ići u Vuku na jednu malu smotru folklora, ali vrlo rado podržavamo aktivnosti u našim i u našim manjim mjestima u okolici. Ove godine smo bili u Andrijevcima, na jednoj krasnoj smotri u Mikanovcima. Nadam se da ćemo ići i u Vuku. Trebali bi zapravo ići dati božićni koncert u Bosnu, u Hrvatsko, pomozi mi Mija. U Hrvatsku zajednicu u Tešnju. Tešnju, stalno Teslića u Tešnju. Dakle, molili su nas da dođemo i da im napravimo jedan božićni koncert, a kao nekakvu generalnu probu našeg koncerta koji planiramo za 22.12. u našim prostorijama. Čini se sad možda daleko, ali brzo će i to doći. Jako brzo će imati još cijeli niz drugih aktivnosti. U Osijeku će 11. mjesecu biti domaćin CIOF-a, to je svjetska folklorna organizacija gdje isto imamo nastup u Hrvatskom narodnom kazalištu. Imamo nastup za 65 godina društva za brigu o osobama sa poteškoćama u razvoju. I ove godine smo, dva dana prije nego što smo išli u Bugarsku, smo imali nastup u Domu umirovljenika. Naime, mi smatramo da moramo biti aktivni u zajednici u kojoj živimo i vrlo rado se odazivamo, bilo da su to škole, vrtići ili naši najstariji sugrađani ili osobe sa posebnim potrebama. Evo. Puno nastupate, koliko puno putujete? Pa putujemo, to su stalno neka manja putovanja unutar Republike Hrvatske, a evo ovako u par godina napravimo i neko veće putovanje kako bi zaokružili tu cijelu priču i zapravo zahvalili svim članovima što ulažu svoje vrijeme i trud u dolaske na probe i sudjelovanja na ovim sitnim nastupima.
A na tim putovanjima koliko uopće stignete obići mjesta u kojima nastupate? Recimo sad konkretno u Bugarskoj, jeste li uspjeli što ga čuti, upoznat, vidjeti? Pa uspjeli smo. Mi smo zapravo bili inicijatori, nismo htjeli provesti prije podne u hotelu, nego kad već nemamo nastup da to iskoristimo, da odemo prošetati negdje. Tako smo bili u Melniku, to je najmanji grad u Bugarskoj. Šetali smo po gradu, išli na turu sa vodičem. Također smo kad smo se vraćali, sratili u Sofiju, i to isto, tamo smo proveli zbilja dva predivna sata sa svojim vodičima. Oni su malo i nama, govorili su nam i povijesne činjenice, ali su to oni se provezali u neku priču, tako da su ta dva sata jako brzo proletjela i evo, meni osobno se Sofija iznimno svidjela. Vaši dojmovi? Pa sjajno, znate, naravno da je lijepo se vratiti sa ovakvim priznanjem, ali ono što je još važnije je da svaki takav malo veći nastup ili turneja sjajno djeluju na ansambl. Mi smo stvarno ta 4 dana tako dobro funkcionirali i tako dobro smo se i zabavljali i vrlo ozbiljno i savjesno odradili ono zbog što smo došli, ali smo baš imali prilike i vidjeti puno toga i družit se i evo, mislim da smo se zapravo vratili silno bogati, ne samo za ovo priznanje, nego i za jedno lijepo iskustvo, za sve doživljeno i za sve to što smo se zapravo družili i postali kompaktni. S obzirom da evo, imate toliko nastupa i da održavate kondiciju, koliko je to teško možda uskladiti s nekim drugim obvezima? Pa mislim, nekad je, ali opet znamo ponedjeljak, srijeda, petak smo u kudu na večer i ništa to ne može promijeniti. Da, to je već tako evo godinama i ono, sve ostale obaveze se tome prilagođavaju. I faks, i posao, i neke druge stvari, ono. Tako je, ponedjeljak, srijeda, petak smo u kudu i poslije i druženja i sve, ali ono. To je zaista jedna velika ljubav. Tako je. Da, jednom, ja mislim kad, evo ja gledam po sebi, teško sam nekako bila uvučena u to da počnem plesati to, ali jednom kad sam krenula, to je stvarno jedna jako, jako lijepa priča i ljudi s kojima smo okruženi. Kako evo stojite s članstvom, odnosno ukoliko sad neko gleda i zanima ga kako vam pristupiti? Pa evo, sinoć baš je bilo tako ugodno. Došle su 4 djevojke i jedan mladić. Mi nismo išli u nekakvu veliku kampanju nekakvih objavljivanja i pozivanja, ali cijelo vrijeme su naša vrata otvorena za sve one koji žele se družiti, koji žele plesati, pjevati i zabavljati se, ali prije svega i čuvati hrvatsku tradicijsku kulturu. Znači, svi koji to žele, a sad su došli mnogi studenti u Osijek koji su plesači, a trenutno su u Osijeku na studiju, dođite, pridružite nam se svim Osječanima, srednjoškolcima i imamo mi i djecu, ali dobro, to je ovaj malo druga priča, jel? Srednjoškolcima, studentima dođite, pridružite nam se. Znači, vaša vrata su zapravo uvijek otvorena? Uvijek otvorena. U Šećeranskom domu u Frankopanskoj ulici 99. Što je s nama koji imamo dvije lijeve? Možemo li mi naučiti barem nešto odplesati? Pa gledajte, može. Dakle, pa kao i u većini stvari, najvažnije je upornost, znate. I ja iz nekakvog iskustva sam imao ljude koji na prvu nisu uopće izgledali da će ikad proplesati. Na kraju su stvarno postali standardni, odnosno dobri plesači. Malo, nekom treba malo više, nekom manje, ali ide to. Samo treba biti uporan. Za pjevanje neću ni pitati. Evo, Mija, što poručiti mladima? Zašto vam se pridružiti? Zašto plesati je folklor? Pa to je, kao što je Damir rekao, jedna jako lijepa priča u održavanju te tradicije koju imamo. Tako da ja bih stvarno pozvala evo sve mlade koji su željni dobrog društva, dobre pjesme i plesa, da se ne boje, nego da nam se pridruže i da zajedno plešemo, pjevamo, družimo se i putujemo na kraju krajeva i dolazimo sa ovakvim rezultatima.
ovakvih rezultata ne sumnjam će biti još. Mi ćemo vas naravno i dalje pratiti. Veselimo se i vašim budućim nastupima i ovim tradicionalnim koncertima. Hvala vam što ste došli. Još jednom čestitke. Hvala vam. Hvala. Pregledatelji, bio ovo još jedan otvoreni studio. Ostanite i dalje uz program Slavonske televizije. Doviđenja.